Dobro večer svima. Dobrodošli na još jedne naše tjedne pitanja i odgovori. Ovaj puta smo tu u sastavu David, Kristina i ja, da ne kažem moja malenkost. Tu nam je i Dejan i naša gošća. Oprosti, Sanja, Sandra? Sandra. Ja imam problema sa imenima, ali naučit ću Sandra. Drago nam je što možemo i danas na našim pitanjima i odgovorima ići duboko u razumijevanju svih, naravno, pojedinih tema, pa ćemo tako raditi i danas. Prije nego što krenemo u samo učenje i razgovore o temi, htio bih vam, ako se možda sjećate, prošli puta sam vam spomenuo da je jedna naša prijateljica koja nas slijedi preko interneta nam komentirala na vrlo lijep i poticajan način. Naravno, čim otvorim nešto, ono skoči na sasvim desetu stvar. Baka Ana, je li ja to idem u krivom smjeru? Ma idem u krivom smjeru, naravno. Sad će, isti tjedan, valjda, neće. Ide tebi s telefonima. Zbog čega mi je otvorilo kraj, a ne početak, nije mi jasno. Dobro, evo, u svakom slučaju naša baka Ana koja nas plaća... Molim? Jesi našao? Da, jesam. Koja nas prati negdje iz Slavonije, iz nekog malog mjesta, ako sam shvatio, Vinkovci? Anton. Antunovo. Ona nam je poslala jednu vrlo lijepu poticajnu poruku. Obično poruke koje dobivamo su kratke i slatke i krajnje jednostavne, gotovo pa banalne. Baš ste dobri i ako nam se sviđa ono što radite, nastavite dalje. Vrlo zgodno, ali nije konstruktivno. Baka Ana je vrlo lijepo napisala u nekoliko rečenica, tako da ih smo provjerili, trebamo ih podijeliti sa vama, jer su i nama značile uistinu dosta, jer su lijepo sročene i uistinu poticajne. Pokazuju kako ljudi razmišljaju. Razmišljaju o Bogu, ali razmišljaju točka. Što je uvijek lijepa stvar za vidjeti. Tako nam baka Ana kaže, mi smo iz malenog sela gdje stoljećima se štuje tradicija. Bilo je teško doprijeti do naših srca i umova, potaknuti nas na shvaćanje i razmišljanje, na prihvaćanje istine. Hvala Kristu na snazi, volji i upornosti kojom se trudi. I nastavak, mi smo stari, naučeni na drugačije, ali kad imamo nekoga da nas nauči i objasni, lakše nam je prihvatiti da je samo Krist naš spasitelj, da smo spašeni njegovom milošću od bake Ane. Vrlo lijepo i toplo, tako da ovakva stvar je uvijek poticajna. Svi mi ćemo raditi bez obzira na to da li dobivamo snažne, pozitivne poticaje ili ne. Ali ipak, kada to vidimo, kada to osjetimo, uistinu nas sve okreplju, zar ne? Eto. No, prije nego što krenemo u današnje pitanje i odgovore, da ne igramo ping-pong, ko se večeras želi pomoliti? Koga izabereš? Hajde, Kiki. Hajde, cipec. Dragi Bože, hvala ti na tvojoj ljubavi, na tvojoj milosti, koja je uvijek bezgranična za nas, koja nikad ne iščeznava. Hvala ti što ona nije zbog nas, nego je unatoč nama. Hvala ti što si nas izabrao. Hvala ti na tvom vodstvu kroz koje možemo rasti, kroz koje se možemo mijenjati, sazrijeva da bi bili sve sličniji tebi, Kriste. Hvala ti na tome. Molimo te, idi ispred nas ove večeri. Otvori naše umove i srca za ono o čemu ćemo pričati, ono što ćemo čuti danas. Otvori umove i srca ljudi koji nas gledaju. Neka tvoja riječ bude proslavljena, Gospode, u ime Isusa Krista. Amen. Amen. Možemo se baciti na naše večerašnje pitanje. Pitanje je, kao što vidite, relativno jednostavno, no kompleksno je zbog toga što ne odgovara na kako ćeš se jednom ponašati, nego kako ćeš se ponašati u tisuću situacija. Kakav treba biti naš stav prema potrebitima? Znači, potrebiti su oni koji jednostavno nešto trebaju, nešto nemaju, nešto im nedostaje, a mi se nalazimo možda, ili možda ne, u prilici da im to nešto damo. Oni mogu trebati najbanalniju stvar, novac. Oni mogu trebati pomoć. Oni mogu trebati stvari. Oni mogu trebati Božju riječ. Čovjek treba tisuće stvari, zar ne?
Čovjek možda treba 1000 stvari, ali da su sve te stvari korisne. I kako treba biti naš stav prema njima? Neki misle da jednostavno trebamo svaki puta kada vidimo bilo kakvog čovjeka, kršćana, nekršćana, u bilo kakvoj potrebi, prosjaka koji gura ruku do prozora tvog auta dok stojiš na semaforu, da mu svakako moramo pomoći. Neki imaju stav da nekim ljudima treba pomoći, nekima ne. Kako treba biti? Što vi osobno radite? Kako prepoznajete, prije nego što se bacimo u Božju riječ, da vidimo osobni pristup? Što vi radite? Kako vi gledate na te stvari? Što osobno svako od vas smatra potrebitim ljudima, ljudima u potrebi? I kako odgovarate na te potrebe? Pa mislim prvenstveno da su svi ljudi u potrebi. Svakome nešto treba. I svi imamo potrebu za Kristom, jer bez Krista svi smo prazni, svi smo nepotpuni. I to što si spomenuo Božju riječ, znači za Božjom riječi svi imamo potrebu. Bilo kršćani, bilo oni koji su na tom putu, bilo da je Božju riječ potrebno dijeliti ljudima koji nisu kršćani. Svi imamo potrebu za Božjom riječu i svi imamo potrebu za Kristom. Neki će to prepoznat, neki neće. A što se tiče ostalih potreba, mislim, tu su i različite druge potrebe. Materijalne, edukacijske, psihološke, fizičke, prirode. Mi kao kršćani, da, naravno, pozvani smo da služimo, pozvani smo da ljubimo jedni druge, pozvani smo da slijedimo Kristov primjer, ali opet isto tako, kaže se da ne bacamo bisere pred svinje i da, mislim, ponekad kada želimo pomoći potrebitima i kada želimo pomoći svima u potrebi, dolazi do toga da smo mi sami uništeni, da se dajemo previše, a ima i toga. Iako često ono kršćani misle da se trebaju davati bez granica, trebamo biti pametni, trebamo biti pronicljivi, trebamo... Na kraju krajeva, učestalim davanjem mi možemo poticati nečiji grijeh, a ne želimo poticati nečiji grijeh, pod krinkom toga radimo dobro. Znači, trebamo procjenjivati. Trebamo procjenjivati definitivno koliko se treba dati, kada se treba biti na usluzi. Uh-huh. A ovo što si rekla na samom početku, ljudi koji svi trebaju Krista, ne? Mi to znamo. Što je s ljudima koji ne znaju da trebaju Krista? Trebamo li takvim ljudima davati Krista? Davati Božju riječ. Pa trebamo, zato što mi ne znamo, nije u našim rukama da mi sudimo to o tome. Oni to ne traže, oni traže nešto drugo. Ne traže, ali smo mi pozvani kao kršćani da govorimo svima, da svima dajemo Božju riječ. Sad kakav će to plod, kakvo ćemo sjeme time posaditi, to nije u našim rukama. Mislim, naravno, ako nas neko učestalo odbija, a ima drugih ljudi koji će slušati Božju riječ, nećemo sad bez granica svaki dan ići tupiti 24 sata provoditi s tom osobom koja na kraju krajeva nema potrebu za Kristom, nema potrebu za Božjom riječi. Da, ako je neko mrtav, nema mu smisla davati umjetno disanje. Nije to samo tako, mislim, ja bi imao možda malo drugačiji pristup u svemu daj, tome. Trebamo vidjeti možda razgraničiti te dvije stvari, znači da ljudi imaju duhovne potrebe, kada jesu odvojeni od Boga, znači kada žive u grijehu, i naš zadatak kao kršćani, znamo da jedino rješenje koje može donijeti izlječenje njihovim dušama je Isus Krist. E sad, u Bibliji nam se kaže, znači, da neko treba čuti poruku Evanđelja, znači u Rimljanu, poslanica Rimljana, a da neko čuje, treba mu neko govoriti. Aha, ne misliš da neko treba čuti, nego da čovjek treba čuti. Treba čuti, znači on treba čuti u Kristu. Evanđelje, riječ. Treba čuti u Kristu. I onda mi smo, kaže, poslani, kako su lijepi, blagoslovljeni noge onima koji šire dobru vijest. Mi smo poslani, znači, da to radimo. Sada, naravno da čovjek koji je bez Boga više je orijentiran na materijalne stvari, na fizičke stvari danas više. U životu. Molim? Više. Jesam rekao više? Ne, rekao si više. Potpuno. Potpuno orijentiran. Više potpuno, kako god. Znači, orijentiran je na ozemaljske stvari, orijentiran je na to što nešto mu fali u trenutku. E sada, pitali smo se isto tako, ono, da li svaka potreba je stvarna potreba? Znači, imam milion potrebe koje čovjek može ih ono dati, ali naš stav, kršćani ili moj osobni, je to da ja trebam biti čisti pred Bogom i da ja trebam raditi ono što se očekuje od mene kao kršćana, da radim sa svojim mogućnostima koje mogu raditi. E sada, da li to znači neki put materijalno da ćemo pomognuti? Da. Da li to znači da ćemo sa vremenom pomoći nekome?
Da li to znači da ćemo sjesti s nekim i učiti? Da li to znači, znači da, ne znam, radit ćemo stvari i izaći ćemo iz nekih svojih okvira? To znači, ali pozvani smo i dužnost nam je kao kršćani da mi budemo sa ljudima koji su u potrebi. Evo, sad već možemo otvoriti Bibliju. U Evanđelju po Mateju. Peto poglavlje, 42. redak kaže ovako. Tko te moli, podaj mu. Tko hoće posuditi od tebe, ne odbijaj ga. E sad, u šestom poglavlju od prvog redka. Pazite da svoju pravednost ne činite pred ljudima, da vas oni vide. Inače nemate plaće kod onog, kod svog oca na nebesima. Kad dakle daješ milostinju, kada daješ, ne kaže ako daješ, nego kada daješ milostinju, ne trubi pred sobom kao što čine licemjeri u sinagogama i na ulicama, da ih ljudi slave. Zaista kažem vam, oni već imaju svoju plaću. Kada daješ milostinju, znači opet, pozvani smo i trebamo davati. Kada daješ milostinju, neka ne zna tvoja ljevica što čini tvoja desnica, da ostane tvoje milostinje u tajnosti. Tvoj otac koji vidi u tajnosti, platit će ti. Znači, dužnost kršćana je da mi činimo milostinju. Da dajemo potrebu. Da dajemo. Da. E sad, dobro. Na koji način sve to može stajati? I trebamo procijeniti, ali ne trebamo biti, znači, i naivni u svemu tome, jer u prvo poslanica Timoteju nam se govori da starije ljude koji već imaju djecu, nije dužno, znači, crkva da se brine za njih, nego djeca trebaju se brinuti već za svoje roditelje. Mi ne možemo odgovarati na svaku potrebu koju čovjek ima. Znači, ako idemo Jakovljevo... Zašto ne možemo odgovarati na svaku potrebu? Zato jer nije to naš zadatak kao kršćani da idemo odgovarati na svaku potrebu. Imam toliko pitanja, a imam i nekoliko komentara. Samo da spomenem u vezi ovog teksta kojeg smo ovdje čitali, dvije stvari su mi uistinu zanimljive. Ovo ne trubi pred sobom. Nama može to zvučati kao stilska figura. Ljudi o kojima se ovdje riječi, je ovdje riječ o kojima se govori, su stvarno trubili pred sobom. Imali su ljude koji su išli pred njim sa trubama kako bi označili njihov dolazak, kako bi došli siromasi i ovi im dali milostinju. A ovaj drugi dio isto mi se sviđa, moram ga komentirati, sorry. Neka ne zna tvoja ljevica što čini tvoja desnica. Čuo sam nekoliko različitih komentara ovog teksta. Najviše mi se svidio onaj koji govori ne broj kada daješ. Tvoja, kada daješ, uzmeš, daš. Ne? Sa ljevom rukom pomažeš si brojati novac, pa na taj način brojiš koliko ćeš dati. Jednostavno daš koliko ti se čini da tog trenutka možeš dati, a ne da izbrajaš ono što je, što daješ. Sorry, ako sam ti razbio ritam, morao sam ovo komentirati, uistinu mi je... Ne, mislim ovo je... Ti si prvo Timoteju? Prvo Timoteju, petom poglavlju smo sada. Možemo od prvog retka početi. Znači, starca ne kudi, nego ga upozori kao oca, mlade muškarce kao braću, starice kao majke, mlade žene kao sestre sa svom čistoćom. Poštuju udovice koji su zaista udovice. Ako li koje udovice ima djecu ili unučad, neka se nauče najprije poštovati svoju obitelj i vraćati zajam roditeljima. Aha, znači, neka se njihova djeca nauče djeca poštovati obitelj. Djeca neka se nauče, znači, poštovati obitelj i neka vrate svoj zajem roditeljima. Znači, ono, roditelji su nas gledali i sada mi, ono, kada dođu u starim godinama, naša je dužnost da mi trebamo praziti na roditelje. Da. Jer je to ugodno pred Bogom. Ona koja je zaista u dovici usamljena, uzda se u Boga i ostaje u molitvama i u prošnjima noć i dan. I sada onda nam kažu često krede, ako... A koje samo ide za uživanjem, živa je mrtva. Živa je mrtva. Da. I ovo zapovijedaj, neka budu besprekorne. Zapovijedaj. Ne kaže im, ne moli ih, nego im zapovijedaj. Primaš milostinju, znači moraš raditi ovako. I šta je zapovijed? Znači, ako li se tko ne brine za svoje osobito za ukućene, odrekao se vjeri i gori je od nevjernika.
i sad onda nastavlja dalje ono što se treba raditi i te stvari. Znači, prva stvar, djeca i obitelj imaju odgovornost jedne prema druge. U Jakovljevu poslanicu, prvo poglavlje, ...27. redak nam kaže ovako. Pobožnost čista je neokaljena pred Bogom i Ocem jest ova. Pomagati sirotima i udovicima u njihovoj nevolji i držati sebe neokaljeno od svijeta. Zašto sirotima i udovicama? Jer te ljudi nam ne mogu vratiti ništa. Ako pomogneš onome koji ti može vratiti, ovi će kasnije osjećati obvezan. Onda to bude zajam, onda to bude trubljenje. Aha. Znači onda to bude truba. I onda sad mi... Neki put se stavljam u takvu poziciju, ali ono, hvali sam mu se, joj, vidi ti mene kak sam ja bio dobar kršćanin, dao sam ljudima koji su bili na cesti. To je između tebi i Boga. Ali ako je neko odlučio već nešto dati ili nešto napraviti, nek to napravi, znači, u tajnosti. Nek to bude između njega i Boga. Između... Da bude čist pred Bogom. I svaki zna svoj stav, ono kakav treba biti i šta treba biti. Jer onda nam se kaže isto u drugim Korinćanima, ko daje, neka daje s radosnim srcem. Ne samo ovako, ono da ide preko volje. Preko volje. Jer Bog to neće blagosloviti, nek daje radosnim srcem. Mm-hmm. Vrlo važna stvar. Kako nešto dajemo, kako nešto radimo. Kao i uvijek u svakoj našem aktivnosti, svakom našem dijelu koje činimo, nije samo bitno kako nešto činimo. Pardon, nije bi samo bitno da nešto činimo, nego kako nešto činimo. Ako slavimo Boga, trebamo ga slaviti punim srcem. Ukoliko radimo nešto za njega, radimo nešto zbog toga što nam je on to rekao da trebamo činiti, to trebamo raditi sa punim srcem. Čovjek koji radi nešto na pola srca, on je poput onoga grada, već se zaboravio, Efez? Nije. Koji je mlak, kojeg će Isus ispljunuti iz usta. A? Iz otkrivenja. Možemo pročitati. Druga Korinčanima, 9. poglavlje, 7. redak. Svaki neka da... Čekaj, to je Novom Zavetu. Da. Dobro. Svaki... Druga 9? 7. Druga 9, 7. Svaki neka da kako je odlučio u srcu, a ne sa žalošću ili zbog prisile, jer Bog ljubi veselo darovatelja. Mm-hmm. E sad, čovjek kada to radi, treba znači, znati zašto to radi, jer nam je, imamo zapovjed da to radimo i mi trebamo znači, pomagati potrebitima. Ali nije svaku u potrebi. Da, trebamo procijeniti. I nije svaka potreba. Znači, ako nam dođe sada čovjek tu, i ako imamo hranu, naravno trebamo mu dati hranu. A mi isto tako trebamo pomoći ljudima više na drugačiji način, znači da oni izađu iz tog nekakvog okvira u kome su se ustavili i sada da to bude, jer nažalost se neki put zna dogoditi da neki ne žele raditi i hoće živjeti ovako od milostinje. A kaže nam se u Bibliji, znači, ko ne radi, neka i ne jede. Dobro, to je konkretno bilo vezano uz procjenu da dolazi neposredno nakon toga smak svijeta, pa dobro. Su zbog toga prestali raditi, ali da, istina je, ko ne radi, ali, neka ali, ni ne ali jede. Ali trebamo raditi, mi trebamo izvršavati dužnosti, znači, i teško je možda danas u društvu, znači, naći posao, teško je, znači, ono, nekak... napraviti, ali mi trebamo znati ono šta pravo želimo raditi. Jel da? Ja, zbog čega? Znači, neki bi htjeli biti direktori, a završili su srednju školu. Ne ide. Znači, sa mogućnostima koje imamo, sa obrazovanjem koje imamo, mi već se možemo orijentirati na druge stvari. Znači, ono kak je. Da. Da, i onda kada tako čovjeku, kada bilo kojem čovjeku, kao ga dodatno obrazuješ. Ponekad obrazovanje može trajati nekoliko trenutaka. Ukoliko mu daš pravo znanje, pravu informaciju, prave podatke, pravi savjet u pravom trenutku. Kada čovjeku promijeniš njegovo mentalno stanje, uvijek je bolje naučiti čovjeka pecati nego mu dati ribu. A? Jer će moći nastaviti dalje cijeli svoj život pecati. A? Tako da ovaj stav da trebamo
procijeniti koje je zapravo pravo blago koje možemo dati tom potrebitom čovjeku. Možemo procijeniti mi koje su njegove stvarne potrebe. Da li mu je stvarno potreba da mu damo 20 kuna kroz prozor auta ili da ga odvedemo na kavu i popričamo s njim koji ćemo platiti isto tu kavu, isto 20 kuna i čovjeka istovremeno okrijepiti i osnažiti i pokazati mu da postoje smjerovi koje nije isprobao, a koji ga mogu promijeniti životno. Je, i kršćan danas, mislim, ne samo kršćani ljudi općenito, ako već uzimamo tako, ono često se zna dogoditi da ako već neko stoji na cesti i ima ispruženu ruku, da bi tražio, mi ćemo proći onako, ono, bacit ćemo ili ostavit ćemo nešto što imamo u džep. I rijetko ko popriča s takvim ljudima. Upravo to je problem. Trebamo prepoznati koje su njihove prave potrebe. Jedno mi je bilo strašno krivo kada sam ispod jednog trgovačkog centra, neka žena je nešto tražila, trebala, u godinama žena, nije bila mlada, i ja sam prošao pored nje i produžio. Ne? I kasnije sam čuo kako je ta žena, no u svakom slučaju nije mi bilo drago što sam produžio dalje, a da nisam s njom razgovarao. Nešto ja nisam ništa dao. Fučkaš davanje. Ne? Nego što nisam s njom porazgovarao. Shvatio sam kako trebamo, Bog nas smješta gdje jesmo, s razlogom. I ljude oko nas nam daje, s razlogom. Trebamo promišljati što trebamo danas napraviti, gdje danas leži naš ispit na kojem trebamo pasti kako bismo napredovali ili ćemo ga proći, a da nismo ništa na njemu naučili. Tek kada padnemo na nekim stvarima, onda nešto naučimo, a kada kroz njih prođemo, onda nam se zna desiti da jednostavno smo prošli i zaboravili na njih. Tako da postoji puno situacija koje trebamo prepoznati i ići kroz život otvorenih očiju. I uvijek su takvi ljudi tu negdje na dohvatu. Mi ne trebamo odlaziti u nekakve obskurna mjesta, ne trebamo biti misionari u Srednjoj Africi da bismo našli naše potrebite. Naši potrebiti su tu oko nas, vrlo često naši susjedi. Ili ljudi koji su na neki način ih povremeno viđamo. I ukoliko takvim ljudima znamo prepoznati njihove stvarne potrebe, a mi kao kršćani znamo koja je najveća potreba koju čovjek može imati, naravno da ju sami ne možemo ispuniti, ali možemo pomoći da se krene u tom smjeru. Hoće li čovjek moći proći kroz ta vrata ili neće, nije do nas. Ali, i bitno je motive koje, s kim radi, ono, zašto nešto radimo. Jer ako to bude, znači da mi sami sebe budemo proslavljeni, onda, nažalost, radimo iz krivih motiva. Ako već ih radimo zato jer znamo Kristovu ljubav, Kristovu milost prema nama kakva je i šta se očekuje od nas kao kršćani, onda već ćemo biti i tome raditi ponizno, znači te stvari. Ali mi nismo samo, veći od onih kojima da, pomažemo. Nije samo fizička potreba. Znači ono što mi ljudi trebamo obratiti pažnju više je to na duhovno stanje. Recimo ono, sad Isus dok je bio tu na zemlji, nahranio je 5000 ljudi. Dao im je hranu, lečio je bolesne i sve to. Ali njegov zadatak prvo što je bilo, znači on da propovijeda Božju riječ, da pokaže sam sebe, jel da je Mesija, i da kaže ljudima da se trebaju krenuti od toga svoje pravednosti, da se trebaju krenuti k njemu, da bi imali spasenje. Ono, tražiti oprost za svoje grehe. Hoćeš naglasiti to da je kada je Isus došao na zemlju i činio sva ta čudesa, ih nije činio kako bi pomogao ljudima, nego kako bi ih probudio na to da prepoznaju tko on zapravo jest. Gle, oni pomagaju ljudima, znači mi kada uzmemo to, da, možeš, bilo samo ono prva stvar sad da dođe on tu i da počne samo činiti čudesa, top, to je najlakše nekako, ali prva stvar što je zbog čega je da navješta njegovu riječ, znači da navješta Božju riječ, da može doći da plati na križu za naše grijehe, znači za grešne ljude. Da te grešne ljudi imaju ta duhovna potreba, znači tu duhovno ropstvo koje ljudi imaju, da to bude oslobođeno, da Isus to podmiri.
Recimo Pavo, dok je otišao u Ateni, nije gledao, nije se šetao kao turist. Nije se onako ono gledao skulpture, nije gledao ono ljudi koji su... gledao je duhovno stanje u tom gradu. Mm-hmm. Mislim, ono, mi danas kada šetamo, ne znam, gradom ili idemo negde, onako ono, vidimo sve nešto lijepo, onako, i... Ali, ne gledamo možda ljude. Razmišljamo, kada razmislimo ono, koliko su te možda ljudi izgubljeni i koji može propovijedati, ko može reći nešto. Ovo je dragocen pogled na stvari. Mi znamo biti turisti, otići nekamo i reći, jesi vidio taj grad? Jesam. Jesi vidio onu kulu, jesi vidio onu zgradu, jesi vidio onaj trg, jesi vidio onu rijeku, da. O, super, ti si vidio taj grad. Ali taj grad, to su ljudi koji su u njemu. Jesi li upoznao te ljude? Kako žive? U krajnjoj liniji slijede li Krista? Ali koje su njihove teškoće? Jesmo li upoznali neki grad iz tog ugla? Trebali bismo valjda živjeti u njemu neko vrijeme da bismo takve stvari počeli činiti. Prepoznavati potrebe stvarnih ljudi u tom gradu. A ak si stranac, onda imaš priliku. Jel da? Strancu je zapravo to lakše. Nama domaćima je to popriličan problem. Mi smo ovdje lokalni, ne, i ko će, s kim ćemo mi razgovarati, ko će s nama razgovarati. Ja se mi stavimo u glavu da je veći problem, pa ne radimo ništa kao izlika. Ne, mislim, poanta toga, mi kao kršćani nismo pozvani, nismo samo humanitarni radnici. Lijepo je pomoći sa fizičkim potrebama i lakše je primijetiti fizičke potrebe. Lakše ćeš primijetiti čovjeka koji prosi na cesti zato što upašće ti u oči, ali nećeš primijetiti sve te ljude koji prolaze pored tebe, a duhovno su mrtvi i treba im Krist. I lakše, znači novac daćeš jednokratno, osjećat ćeš se dobro, mislit ćeš napravio sam super stvar. Sa duhovnom pomoći i sa Božjom riječi treba se biti stalan. Nije dovoljno da jedan dan sjednemo sa našom susjedom, spodijelimo Božju riječ i očekujemo, bam, evo tog trenutka desit će se. Mislim, možda ona i sve i da je spašena ona tog trenutka i sve da ona je živa tada, ali to je rad. Veliki je rad od nekoga koje tek beba u Kristu do duhovno zrele osobe. I svi mi kršćani trebamo jedni druge kako bi duhovno sazreli. I ako ih ne podržimo... Te naše susjede, braću, ljude koji bi mogli biti u Kristu, ako ih ne podržimo, ako ne razgovaramo s njima redom, često, pomažemo im da rastu u Kristu, ostaće mali. Neće se razviti. Neće biti ono što mogu biti. U svakom slučaju, da, mislim. Trebamo se prvenstveno bazirati na te nekakve potrebe. Trebamo, zato što... Božja riječ je jedino zapravo što može konstantno, stalno promijeniti naš život. Ništa drugo, bilo kakva materijalna pomoć, pa čak i edukacija i slične stvari neće promijeniti naš život stalno. Božja riječ je ta koja nam govori kako trebamo živjeti i kako naš život ovdje na zemlji može biti bolji, koja je naša uloga kao kršćani na koju bi trebali ispunjavati. Sve ostalo je više nekakva jednokratna vrsta pomoći. Treba se ljudi naučiti kako živjeti prema Kristu, kako živjeti u Kristu. Znači, misliš čak nijako nekom čovjeku pomognemo da zaživi svoj puni život u društvu. Recimo, pomognemo mu sa obrazovanjem. Recimo, odabereš neko dijete i onda ga vodiš na njegovom putu u život. Ni to nije onoliko važno koliko je važno ukoliko to dijete istovremeno i spozna Krista i počne ga slijediti u svome životu. Da, naravno, zato što naše ovozemaljske potrebe nikad neće prestati. Ako dobijemo jednu stvar, u istom trenutku imat ćemo već 1000 drugih koji želimo, koje su nam potrebne i koje bi htjeli da nam neko da ili da nam neko omogući. Mm-hmm. I uvijek će rasti. Kad nam se riješi jedan problem, doći će drugi. Danas smo bolesni, sutra nam fali novaca, treći dan nam fali pažnje, četvrti ljubavi itd. itd. Da. I to cijelo vrijeme raste. Nikada nećemo prestati sami biti u potrebi. Gdje ono Isus rekao da siromaha nikada neće nestati? Siromaha će uvijek biti, tako nekako. U evanđeljima. U Bibliji. U Bibliji. Sada znam. Sad sam naučio nešto. Ne mogu se sad. Nema problema. I onako mi je to došlo kao trenutna ideja kada si spominjala ovo malo prije što si govorila. Misliš da je u Judi? Ne, sa Judom. U vezi sa Judom Iškariotskim? Da. Dobro, budemo potražili kasnije. Znači, Samo kad već pričamo o tome, znači, Kristina što je rekla,
neke stvari mi trebamo zdavati definitivno Božju riječ. Ali... Ali nisam shvatio, trebamo davati Božju riječ. Trebamo davati, dobro. Definitivno to stoji. E sada, sa druge strane, ne možemo biti skroz onako izolirani od toga, da ne vidimo neke stvarne potrebe kada ljudi imaju. Nisu s njim bio. I da ne reagiramo na njima. Znači, u Jakovljevu poslanicu, evo zamolit ću Kristina da nam pročita u drugom poglavlju, 14. kretka. Drugog 14. Što koristi, braćo moja, ako tko kaže da ima vjeru, a dijela nema? Zar ga može vjera spasiti? Ako su brat ili sestra goli i nemaju svagdanje hrane, i rekne im koji od vas, idite u miru, grite se i nasitite se, a ne dadu im što je potrebno za tijelo, što koristi? Tako i vjera, ako nema dijela, mrtva je u samoj sebi. Hvala. Znači, trebamo i prepoznati i takve potrebe. Znači, da mi možemo... Kada, ako je neko gladan, mi ne možemo otići, imamo hranu u frižideru, ne možemo otići samo i ono propovijedati, govoriti takve neke stvari, a ne pokazati tu našu vjeru na praksi. Mm-hmm. No, ovdje se govori o vrlo nasušnim, elementarnim potrebama koje čovjek ima. Ako nema hrane ili je gol, neobučan. Znači, toliko je siromašan da nema doslovno odjeće i toliko je siromašan da nema što jesti. Tu se govori o vrlo elementarnim potrebama. Znam neke ljude koji pokušavaju malo pogrešno primijeniti ove stihove i reći ja imam potrebe, ti mi ne pomažeš, nisi dobar kršćanin. Koje su ti potrebe? Trebao bih nešto do povrh onoga što imam. Auto. Jesi li gladan? Trebam auto. Nisam gladan. Ne? Nemaš odjeće? Imam odjeću. Imaš krov nad glavom? Imam. Griješ se? Grijem se. Imaš obitelj? Imam obitelj. Ti si boga čovjek. Ne? Tako da, ovdje, koliko ja vidim, ispravim me ako griješim, na? Dakle, brat ili sestra, znači govori se o kršćanima, o braći i sestrama, znači u Kristu, ne o strancima, ne o ljudima iz svijeta. Govori se o njihovim nasušnim, elementarnim potrebama koje čovjek može imati. Ukoliko je toliko siromašan da neće imati hrane, ja ne vjerujem da postoje kršćani koji bi prošli pored svoga brata, koji bi prošli pored stranca, koji je doslovno gladan i nema hrane i da se mi na to ne osvrnemo, zar ne? To je osobna stvar. Ja mislim, ono, ne bi ono sada, možemo mi ulaziti i uzimati razne primjere. Znači, da su neki nešto napravili ili nisu napravili u određenim trenucima. Kad ne. Mislim mjeriti nečije djelo. Da. Nego razumjeti ove stihove. Trebamo vidjeti te stvari. Znači, čak i u Starom Zavjetu, u ponovljenom zakonu, Bog govori, znači, kada tvoj brat, ako je gladan, nemoj ga odbijati, daj mu. Znači, pomozi svome bratu u potrebi. Sjećam se jednog starobiblijskog brata koji je prodao svoje nasljeđe za zdjelu hrane. Ja je. I dužnost nam je, znači, da mi to činimo kao kršćani. Znači, kad već ono, kakav treba biti nastav prema potrebitima, znači, definitivno bih rekao da kršćani trebaju pomagati ljudima koji su u potrebi. Ima i druga stvar što kršćani mogu raditi, znači, molit se za potrebitima. I mi, kak smo i ograničeni na mjestu gdje živimo i u sredini gdje jesmo, mi možemo pomoći samo nekim određenim broju ljudima. Ne možemo svima pomoći. Kad bi svako osobno, znači, krenuo i uzeo neku jednu obitelj možda za koje se može brinuti, možda bi napravili puno više. Jel da ne bi bilo toliko gladni. Kada bi puno kršćano... Ima li gladnih? Ima. Lagali bi kad bi rekli da nema gladni, ima. Ozbiljno? Ima. Dobro. Ima gladnih. E sada, razlozi zbog koji su oni gladni, da li su to udovice, stari ljudi, da li su to djeca, mi možemo nalaziti milion razloga, ono koji će biti i zašto bi bilo, ali ih ima. Da li je to zato jer njihove obitelji se ne brine za njih, ne znamo.
Znači, ali ima ljudi koji jesu gladni, ima ljudi koji jesu bez krova. Da li su svojim postupkama doveli oni do toga? Znači, opet ne znamo. Nije našto je zasuriti, da, to razumijem. Ne znamo ono, zbog čega je. Realnost je takva, znači da te takve ljudi postoje koji nemaju. Mm-hmm. E sada, mi možemo priskrbiti, znači, jedan ručak. Ono što je neki put je apsurdno, onako ono, nažalost, možda i ljudi koji su stvarno u potrebi, proći ćemo pored njih, a na putu smo za neki restoran, sjećemo u restoranu, sami ili sa društvom, naješćemo se, i onda osoba koja nas je poslužio još će dobiti od nas napojnicu. A ostavili smo staru osobu, dijete, nebitno iz kojih razloga, na cesti da on to traži. Druga realnost je to što, nažalost, se danas to dosta zna zloporabiti. Znači da dosta ljudi šalju, nažalost, djecu, mm-hmm. da idu na ceste i da oni prose. Da, ja prema tome imam vrlo rigorozan stav. Nažalost, onda šalju djecu, znači, na ceste da prose. Ili starije osobe kad bi morali ono, ići kopati po kontinjerima, ili tako mm-hmm. neke stvari. Razlike su milion, ali mi možemo napraviti, ali opet, mi ćemo ih nahraniti danas. Super, odlična stvar smo napravili. Nahranit ćemo ih i sutra, i prek sutra. Ček, ne treba to biti ni teret. Ako neko odluči, recimo, da priskrbi svaki dan nekakav obrok za jednu ili dvije osobe, to je odlično. To je opet između njega i Boga, ali ne trebamo samo onako ono proći kroz takvih ljudi, znači, koji jesu u potrebi. Kako smo i rekli ranije, trebamo razumijeti, znači, šta ih je dovelo do toga. Možemo li mi, uz Božju pomoć naravno, usmjeriti nekak drugačije te ljude? Hmm. Možemo li naći centre koji bi se možda brinuli za takve ljude? Mogli bi li onda više provesti vremena zajedno, znači, čitajući, proučavajući Božju riječ. Uzet ću primjer, ne znam, ono, hodamo cestom, nađemo neku osobu koju potrebi, nema dom nad glavom, mora biti na cesti, mora, ne znam, ono, tražiti po kontinjerima da traži hranu. Naša volja je, odlučili smo, recimo, da bi s tom osobom otišli svaki dan na ručak. Možemo si to priuštiti i onda možemo super imati skupa zajedno, znači, ono, i čitati Božju riječ. Znači, vrijeme je puno bolje iskorišteno i ne trebamo izbjegnuti od to, znači, da vidimo duhovnu potrebu tih ljudi. Znači, hoćeš naglasiti tu ideju da zapravo i ne trebamo baciti novac na takve stvari i misliti da smo tim novcem koji smo bacili na taj problem riješili. Da trebamo ulagati druge vrijednosti koje također imamo našeg vremena. I je, i to je, i to si traži od nas. Ko će pomoći djeci bez roditeljima, koji su u domovima? Nećeš im pomoći tako što ćeš im dati novac. Mi, svaka čast ljudima koji rade projekte i skupljaju donacije za takvu djecu u domovima. Ali, nažalost, dogodi se problem, znači da to dijete kad navrši 18 godina, ono je prisiljeno da mora izaći iz doma. Iz tog doma i počete živjeti samostalno živjeti. Gdje će to dijete biti? S kim će to dijete biti? Neki se snađu, ali neki se ne snađu. Kako izgleda? Realnost je to. Realnost je to. Ovo što si rekao, moram malo produbiti. Kad kažeš neki se ne snađu, zvuči kao a dobro, nije se snašao. Ne uspiju. Da, ali kako izgleda kada tako dijete ne uspije? Kako izgleda kada se tako dijete ne snađe? Završe loše. Kako loše? Neki od njih počine samoubojstva, neki od njih počnu se baviti kriminalom, mm-hmm. neki od njih možda završe sa drogama. I sad, nije to ono da mi da generaliziramo stvari, mm-hmm. znači, ali
takva je realnost. Te stvari se događaju. To sam htio da na glas izgovorimo, zbog toga što znam kako takva djeca znaju završiti kada završe loše. Nama kada kažemo taj eufemizam, taj blagi izraz, netko je loše završio, nama to zvuči kao da baš i nema najnoviji auto ili kao da nema uistinu veliku plaću. Nije riječ o tome. Riječ je o tome da neki od tih ljudi doslovno umru puno prije svoga vremena, neostvareni. I trebamo biti s takvim ljudima. Znači, kršćani bi mogli više. Svi mi bi mogli više biti uključeni u životu takvog djeteta. Mm-hmm. I usmjeravati ga. Razumijem. I biti s njim, moliti s njim, pričati s njim. Sve gledam. Učiti s njima, ne znam, davati im Božju riječ. Ali nemojmo to samo to naglasimo. Reci. Najbitnija potreba što čovjek ima je to da je odvojen od Boga. Da je duhovno mrtav i da nam treba Krist za naše spasenje. Jer ovo je život, tu možda ćemo mi provesti u palaču 50-100 godina, nije bitno. Ili ćemo ga provesti, ispod mosta. Ali na kraju ostaje naša duša. Šta je s našom dušom? Koji ide vječno. Ukoliko spasimo nečije tijelo i taj čovjek živi neko vrijeme dulje i ima više nego što bi imao inače, i ima bolje društvene uvjete, sve to krasno. A? Ali što je onom sa pravom istinom? Da? Kada si trajno odvojen od Boga. I na to trebamo obratiti više pažnje. Prosto prekinuo sam te. Ništa. Pomislio sam jednostavno, Dejan nam uvijek ima neka svoja mišljenja i poglede na teme. Danas nam je neobičajeno šutljiv. Znači li to da duboko razmišljaš ili... Sve ok. Sve ok. Situacija je pod kontrolom, kaže Dejan. Dobro, drago mi. Sve ok. Kike, imaš ti kakvu temu koju bih htjela dodati na ovo? To što je David napomenuo, da takve potrebe, isto mi ne smijemo biti slijepi ni na takve potrebe ljudi. Kako? Fizičke? Materijalne, fizičke, mm-hmm. bilo kakve. Zato što kao kršćani, naravno da smo pozvani na to. Nismo pozvani samo da dajemo Božju riječ. Mislim, u Jakovu vidimo da trebamo pružiti hranu, odjeću, dobro, to su sad elementarne potrebe. Ali za druge potrebe ljudi ne bi trebali biti slijepi. Ali trebamo... opet biti pronisljivi i trebamo vidjeti najbolji način kako to možemo iskoristiti. Najbolji način u svakom slučaju, mislim, to je sad moj osobni stav, uvijek je bolje vrijeme. Istina, da ćemo nekome odjeću, dobro, provedi vrijeme s tom osobom. Da ćemo nekom hranu, opet, provedi vrijeme s tom osobom. Kao kršćanin, o čemu ćeš pričati? Evo, pričajte o Bogu. Mislim, potrebe... Ružno je ako smo kao kršćani slijepi na tuđe potrebe. Ružno je ako prolazimo kraj ljudi i nije nam ni bitno da li neko ima, da li neko nema i ne obaziremo se na to. Ali isto tako, ružno je i kada nešto radimo, a ne radimo sa radosnim srcem. Jer sve što dajemo kao kršćani trebali bi davati sa radosnim srcem i naše srce treba biti ispravno prema Bogu. Ne radimo to da bi se mi uspjeli na društvenoj ljestvici, ne radimo da bi nas neko vidio. Ako želite nešto napraviti, napravite. Ali napravite to čista srca, napravite radi Boga, ne radi te osobe ili radi neke druge osobe koja vas gleda. I ne trubite pred sobom, pokazujući drugima što radite i na koji način pomažete. Upravo to. Osim ako to možete čista srca upotrijebiti kao dobar primjer koji će utjecati na druge ljude. I to može biti. Da činimo stvari i činimo ih znanima. Nekim ljudima, kako bi to, te druge ljude, možda braću, sestre, potaknulo da i oni čine nešto. I to može biti vid obrazovanja i edukacije, da pokažemo drugima, vidiš, ovo je ispravan način. Ali na kraj krajeva mi smo ono odgovorni sami za sebe i za svoje postupke. Jednog dana kad budemo stali pred Bogom, znači neće biti grupa. Šta je grupa napravila. Iza kojeg ćemo se moći sakriti. Nego će biti šta si ti napravio sa stvarima koje ti je Bog dao i sa njegovom riječi. Da li si ti bio vjeran? Da li si ti bio vjeran sluga sa talentima koje ti je Bog dao? Da li si ti bio vjeran sluga ili ja? Znači, sa time da sam da govorim da je Krist Bog.
i da jedino preko njega možemo imati vječni život i spasenje. Znači, ne trebamo tražiti nekakve standardne načine kako pomagati drugim ljudima, nego se trebamo zapravo fokusirati na ono u čemu smo dobri. To hoćeš reći? Ne samo to, nego trebamo se mi fokusirati kakvi ćemo mi biti pred Bogom. Da li mi činimo to što Bog traži od nas da činimo? Svaki od nas može imati različitim stavovima u ovoj temi i na koji način neki problem može biti riješen. I kako može biti riješen. Ali opet, to je stvar između osobe i Boga. Mm-hmm. Bitno što svaki od nas se treba zapitati je da li mi, ja, dajem sve od sebe da budem poslušan Bogu kad je riječ, kad je riječ sa potrebitima. I koji su moji motivi? Koji su nam motivi? Za unutrašnjost tvog srca, nećete pitati i to je, da li sam ja, daj ti meni cifru koliko si ti u životu dao potrebiti. Pitanje je da li sam ja vjeran tome, činim li ja to što Bog želi od mene da činim. I koristiš li sve svoje talente da bi to činio na najbolji mogući način. I onda se preispitujemo. Znači, preispitujemo se zbog čega to radimo. Znači, neki bi otišli, sad dolazi vreme blagdana i kak je tu popularno, uvijek se naprave nekakve akcije, znači za djecu u bolnice, za djecu u domove. Divna stvar, super je, ali ta djeca imaju potrebe opet preko cijele godine. Aha. To si mi jučer spomenuo kako naši pjevači, naročito medijski eksponirani ljudi, znaju za Božić i Novu godinu napraviti famu od toga što su sami napravili u nekoj od grupa djece među potrebitima. Bog ispituje naše srca. Mm-hmm. Mi ćemo njemu polagati račune. Mm-hmm. I to je, i onda to kad, ne znam, neki put kad nas ljudi pitaju zašto, ili mene kad me pitaju zašto neke stvari radim, što možda izgleda nelogično, zato, zbog Krista. Zato jer znam šta je Krist napravio za mene. Zato jer znam da je mene grešnika opravdao. Aha, s njegovom sa njegovom krvlju, s time što je platio na križu. Znači, slijediš onu ideju, život. On je pomogao tebi, ti ne možeš vratiti njemu, pa ćeš iz zahvalnog srca činiti to drugim ljudima, kako bi tu zahvalnost prenio na druge ljude i možda ih istovremeno usmjerio na Krista. Prva Ivanova poslanica. Četvrto poglavlje, 19. redak. 19. sam mislio da ćeš 7. Mi ljubimo Boga jer je On nas najprije ljubio. Ako tko kaže ljubim Boga, mrzi svojega brata, lažac je. Jer tko ne ljubi svojega brata koga vidi, kako može ljubiti Boga kojega ne vidi? Mm. Ovu zapovjet imamo od njega. Tko ljubi Boga, neka ljubi svojega brata. Mm. Mi znači zapravo ostvarujemo naše živote i radići se ljudima u potrebi, koji nam nisu neposredno bliski, koji nam možda postanu bliski, ali jednostavno, ljubeći ih, mi ostvarujemo svoje živote. Ono ne prvo njih Bog ljubiti, rekao, prvo Boga ljubiti. Prvo Boga ljubiti, jasno. Prvo Boga ljubiti. A onda drugi ljudi. Mm-hmm. Mislim, ono, kada jesmo sa drugim ljudima, jer opet, svako nama Bog je dao nekakav određeni dar. I mi taj dar možemo iskoristiti na način koji nam je Bog dao. Znači, neko ima mogućnost možda da bude nadareni glazbenik, pa će služiti Bogu kroz tome. Neko će služiti Bogu kroz, ne znam, drugačiji način, ali svako nešto ima kod nas kršćenja. I mi to ono što je najbolje, mislim najbolje, nema ništa u nama nešto što je najbolje, ali taj dar koji imamo, koji nam je Bog dao, opet ga dajemo njemu na slavu. Od onog koji nam je dao, opet ga dajemo za njega. Ne za sebe. I ne udarujući sebe u prsa i govoriti, e sad vidite, braću moje, kak sam ja super, pa smo mi napravili ovo i ono. Mi radimo puno stvari, mi možemo se hvaliti s time da kako smo napravili ovo ili kako smo napravili ono, šta od toga? Mislim, ono, i lako je, možemo kupovati, ne znam, ono, šlepere, kamione, i ići svaki dan, ne znam, na trgu
i onda poredati sve ljude koji su u potrebi, svi bi dobili. Svaki dan se to može napraviti. Da bi se fizičke potrebe bili ono, udovoljeni ljudima. Dobro. Ali opet više od toga što je bitnije, znači tu duhovno stanje ljudima. Što mi trebamo gledati na tome. I mi kršćani trebamo više biti fokusirani na to duhovno stanje ljudima, ne ignorirati naravno i fizičke potrebe koje osoba ima. Znači, kompleksna stvar. Jedna još stvar koju trebamo dotaknuti kao ideju je i to način na koji ćemo raditi, komunicirati s takvim ljudima. To što smo mi blagoslovljeni, ne zbog naših vrijednosti, da smo u prilici pomoći ljudima, da imamo mogućnost činiti nešto što će njima biti na korist. Jako je važno kako im pristupamo. Da im ne pristupamo kao netko tko im pomaže, mi smo sada tu na svom visokom konju, dostojanstveni i veliki, pomažemo takvim ljudima, trebamo vidjeti u kolikoj mjeri oni trebaju nas. U tolikoj mjeri mi trebamo njih. Kada mi ne bismo imali te ljude, te naše susjede koji su bolesni, te ljude koji imaju ovakve ili onakve potrebe, kojima možemo uskočiti u trenutku kada nešto stvarno trebaju, ukoliko ih ne bismo imali, kako bismo mi ispunili onu ljubav da ljubimo našeg brata u potrebi, da nema takvih ljudi? Tako da, oni, razumijete što hoću reći, svaki čovjek ima svoju ulogu u društvu. Ukoliko je neko star i bolestan, on nije čovjek bez vrijednosti. On je čovjek od velike vrijednosti za sve nas kao zajednicu. Zbog toga što on je čovjek koji treba primati, baš kao što smo mi u tom trenutku ljudi koji trebaju davati. Da, ima u dijelima apostolskima jedan stih baš na to. Da? Da. Reci. Dobro, ja ću ga pročitati. Pa, ti si ovdje. 20. poglavlje, 35. redak. Mm-hmm. Stalno sam vam pokazivao da se tako valja truditi i zauzimati za nemoćne i sjećati se riječi gospodina Isusa, jer on reče, mnogo je blaženije davati nego li primati. Mhm. To vrijedi i za nas, mislimo, to što si ti Krešo spomenuo, blaženi smo kad dajemo, a prije svega u svim tim davanjima mi trebamo slijediti primjer Isusa Krista. On je prvenstveno dijelio Božju riječ, prvenstveno je bio kako bi propovjedao, kako bi pričao o spasenju. Ali druga stvar, bio je među ljudima, obazirao se na ljude oko sebe, vidio je ljude oko sebe, vidio je ljude koji su oko njega i mi trebamo vidjeti ljude u našim sredinama koji su nam dani. Ne trebamo hodati ko muhe bez glave, misliti samo, dobro, mi ćemo danas čitati Bibliju, ali nije bitno što tamo u drugoj prostoriji sjede ljudi koji su u potrebi, nije bitno što su vani ljudi koji su u potrebi. Kao kršćani trebamo vidjeti sve oko nas i trebamo imati oko za sve potrebe. I one fizičke, i one duhovne. I one emocionalne. U smislu, ljudi koji su u potrebi se vrlo često osjećaju bezvrednima. Čovjek misli, ja sam sada star, ne mogu više zarađivati za sebe, svima sam na teret, ljudi se oko mene samo moraju mučiti, služiti me, pomagati me, nositi mi hranu. Ponekad kada takvi ljudi uistinu obole, a većina ljudi, barem oni koji imaju sreće da dožive te godine, dođu do tog stanja da ne mogu više ni elementarne stvari činiti bez pomoći drugih ljudi. I onda često takvi ljudi znaju govoriti i sebi i drugima, ma vidi, ja sam svima samo na teret, bolje da me nema. Jedna od važnih stvari koje možemo napraviti za takve ljude, kada ih služimo, kada im pomažemo, je i to da im damo osjećaj vrijednosti i jasno im kažemo da baš kao što mi pomažemo njima, tako i oni pomažu nama. Jer postoje za nas. Oni su isto tako članovi društva kao i mi. Mi se ovoga trenutka nalazimo u prilici da pomažemo njima. Ukoliko imamo sreće i ostarimo i sami postanemo ljudi u potrebi, nadamo se da će biti uvijek ljudi koji će pomoći i nama. Tako da svatko od nas ima... Ne treba takvu... biti o nama, o kršćanima, i ljudima u potrebi. Treba biti o Kristu. Znači... Moraš to malo podebljati. Nije mi jasno, znači, što hoćeš reći. Ne raditi neke stvari zbog nas. Raditi zbog Krista. Samih sebe, da. Ne raditi, znači, ili sažaljavati ljude
u stanju koji jesam. Trebamo ih žaliti ono zbog toga što su, opet kažem, ako su već duhovno mrtvi, što nemaju Krista. To trebamo mi prepoznati. I onda htio bih pročitati u poslanica Kološanima u 3. poglavlju. 17. redak. Što god činite riječu ili dijelom, sve činite u ime Gospodina Isusa, zahvaljujući Bogu Ocu po njemu. Mm. Što god mi radili, kako god mi radili, trebamo raditi u ime Gospodina Isusa Krista. Znači, ne kad pomažemo ljude, nego i kad pomažemo ljude. Kada kad pomažemo? Radimo i bilo koju drugu stvar, trebamo imati ove i ovakve stihove na pameti, da sve što činimo, činimo u ime Gospodina Isusa. Dijelom ili riječi. Da. Znači, i što kažemo, i što radimo. Sad, samo da to neko ne uzme onako ono zdravo za gotovo, ljudi koji nas prate da kaže ja ću grešiti u ime Boga, neće ići. Grešiti u ime Boga? Da, mislim ono da neko kaže, ono da se to uzima za pravo, onako, ono, pa nije to toliko strašno, ono, kak neki put ljudi znaju reći, ono, aha, da grijeh nije strašan. Pa onda ovo je, to može ovo biti. Ovo je uputa, ne dopuštenje. Nije dopuštenje, da, ne sam, to sam htio što god, ne piše ovdje, što god vi činili, vi ćete to činiti. Šta god da ime, je, da, mislim, u ime nije Boga. Bilo, bilo koje stvari. Sve što činite, to trebate činiti u ime Gospodina Isusa. Ali radit ćemo ono u skladu sa Božjom riječi, ne izvan okvira toga. Mm-hmm. Lijepo. Dobro. Ja se nadam da smo ovu temu dobro zaokružili, dotaknuli iz svih smjerova. Kakav treba biti naš stav prema potrebitima? Zapravo kao i bilo koja druga tema o kojoj promišljamo kada smo u Kristu, to je tema o kojoj trebamo razgovarati sa našom braćom u crkvi. Ovo je rad sa potrebitima, je stvar na koju svaka crkva, svaka zajednica, kad kažem crkva, ja govorim o grupi ljudi koji se okupljaju kako bi slavili Krista i provodili njegovu volju na zemlji. Znači svaka takva grupa, svaka zajednica, svaka crkva bi trebala promišljati i prepoznavati situaciju u kojoj se nalazi, prepoznavati stvarne potrebe i na koji način oni mogu pomoći ljudima. Koje su potrebe, stvarne potrebe ljudi u njihovoj blizini? I braća i sestara i izvan crkve. Eto, nadam se da smo vam dobro uspjeli odgovoriti na ovo pitanje. Ukoliko imate dodatno pitanje na tu temu, molim vas svakako nam to javite, pošaljite, pitajte nas. Sljedeći puta nastavljamo za 2 dana u subotu, ujutro u 10:15 sa pitanjima i odgovorima. Ukoliko želite sudjelovati na njima, javite nam. Ukoliko imate pitanja, to nas stvarno zanima, zbog toga što mi želimo odgovarati na stvarna pitanja, ne nekakva akademska, ne, umjetna, nego na prava pitanja koje muče prave ljude u pravim crkvama, jer mi služimo pravoga Boga. Ostajte nam dobro u Kristu, vidimo se za koji dan.